Danas je uistinu velik dan za Republiku Hrvatsku, za oružane snage, hrvatske pilote. Naime, nakon što je vlada Andreja Plenkovića jasno prepoznala potrebu ulaganja u hrvatsku vojsku, osobito hrvatsko ratno zrakoplovstvo, učinjen taj veliki korak prvenstveno u diplomatskim odnosima sa Francuskom, ali isto tako u jačanju naše bilateralne suradnje po pitanju razvoja hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Naime, ovdje nije riječ samo o nabavci višenamjenskih borbenih aviona, ovdje je riječ o jednoj gradnji novih snaga, o jednom transferu znanja koje su naši piloti, tehničari ovdje uspješno usvojili u Francuskoj. Zato ću iskoristiti ovu priliku da ih sve zajedno pohvalim na jednom trudu, na jednom radu, gdje oni su bili ti koji unatoč svim onim naporima koje je vlada pronašla kroz administrativne financijski način da pribavi avione, oni su učinili taj velik korak da avioni budu prenešeni u hrvatsku vojsku, da budu na čast i ponos naše borbene snage. Svakako ovo je jedan veliki dan za Hrvatsku, povijesni dan. Veliki dan za hrvatsko ratno zrakoplovstvo, za oružane snage i za cijelu Hrvatsku. Ovo je samo prvi korak u postizanju jedne velike sposobnosti kojim će Hrvatska biti još sigurnija zemlja. Također htio bih reći da je to samo jedan od velikih projekata unapređenja sposobnosti cijelih oružanih snaga, jer slični projekti nas čekaju i za kopnenu vojsku i za mornaricu. Nadam se da će i ostali projekti ići istim tempom po planu kao što ide i ovaj projekt, bez kašnjenja, baš onako kako smo i očekivali. Iznimno sam ponosan da smo danas preuzeli u vlasništvo Republike Hrvatske prvi borbeni avion Rafale. Raduje me u razgovoru sa našim pilotima i tehničarima da su iznimno sretni, da su ovladali sve tehnike i upravljanja i održavanja, i od ovog dana Republika Hrvatska puno je snažnija no što je bila do sada. I danas ovdje u sjećanju su nam naši prijatelji koji su u Domovinskom ratu letjeli sa niti blizu ovakvim sredstvima, ali domoljublje je to koje nas je usmjeravalo i vodilo, i danas našoj vladi na čelu sa premijerom Plenkovićem su oni nadahnuće, inspiracija. I evo, zahvaljujući našoj odluci naše vlade koja je simbolično donešena na dan Hrvatske vojske prije 2 godine, evo nas danas ovdje preuzimamo prvi avion. U narednim mjesecima očekujemo vrlo brzo da će naši piloti potpuno obučeni preleteti u Republiku Hrvatsku, a da će naš narod imati priliku vidjeti ovaj snažni borbeni avion iznad hrvatskoga neba, i da smo sa ovim činom osnažili našu domovinsku nacionalnu sigurnost, da smo našu hrvatsku vojsku, poglavito hrvatsko ratno zrakoplovstvo, posebno osnažili. I ono što me raduje, a opet u razgovoru sa našim osobljem, da je sve veći broj mladih ljudi koji su zainteresirani doći, odazvati se na poziv da postanu vojni piloti. Dakle, iznimno sam ponosan što smo danas ovdje zajedno s ministrom obrane, sa kolegom Zvonkom Frkom Petrićem, predstojnikom Ureda predsjednika vlade, našom delegacijom, preuzimamo naš prvi borbeni avion Rafale. That's an historical day for Croatia, but as well for the Armed Air and L'Espace. For me, such an event shows two things. The first one is the fact that we have a concrete illustration of the building up of European defense. And as you know, times are very, very uncertain, and there is a real need to make sure that the European countries take into account their own fate. And by putting some money in armament, weapons procurement, like that ambitious program, you show concretely that you are taking into account the danger you can face. So this is for me a real concrete illustration of the building up of European defense capacity. The second point for me is the fact that through the partnership that has been established between the Croatian Air Force and the Armed Air, L'Espace, you are paving the way for the future
because you are paving the way for interoperability among air forces. And as I said during my speech, air forces and the capacity to be in the air first to protect your territory, to protect against any threat, it goes first of all from the air. And so having a concrete and tight partnership between our two air forces is paving the way for the future. So that's what I can think about that historical day today. Well, I'm very happy, first of all, to have been in a capacity to meet the Croatian pilots, the Croatian engineers. I'm very happy to have been in close contact with your defense minister and with a high representative of the Croatian government, because for me it's quite an honor to be able to speak to those very important and interesting people. So I was very happy to be here. Veliko je zadovoljstvo biti danas u Montmarsanu prilikom primopredaje prvog hrvatskog Rafala. Ovo je doista rezultat odlučnosti vlade premijera Plenkovića da osigura modernizaciju hrvatske vojske i hrvatskog zrakoplovstva i da dosegnemo razinu sigurnosti koju Hrvatska do sada nikad nije imala. Meni kao supredsjedatelju više resornog povjerenstva koji je 4 godine radio na procesu selekcije i nabave ovog zrakoplova je posebno zadovoljstvo jer je ovo zapravo ostvarenje zadaće. Hrvatska ovime dobiva izuzetno moćnu sposobnost, veliku sposobnost projekcije sile i razinu sigurnosti koju nikad nismo imali u povijesti. I Rafal će biti bez premca u Europi u prostoru između Njemačke i Grčke, Italije i Rusije. Siguran sam da bi heroji Domovinskog rata Marko Živković, Mirko Vukušić i Rudolf Perišin danas bili izuzetno ponosni i sretni. Povijest počinje, znači od današnjeg dana možemo suvereno na jednom modernom borbenom avionu, modernoj borbenoj platformi početi graditi sposobnosti koje će generacijama iza nas biti garancija mira i sigurnosti, koje će našem političkom vodstvu biti izuzetno značajan vojna moć koju će koristiti vjerojatno da bi čuvali interese i slobodu i našu nezavisnost i našu domovinu.